Dragi sugrađani, pred nama je iznimno važno razdoblje. Približavaju se izbori za predsjednika, odnosno predsjednicu Republike Hrvatske. Nije svejedno tko će u sljedećih 5 godina obnašati ovu važnu funkciju. Bitno je naglasiti da predsjednik Republike Hrvatske predstavlja i zastupa državu u zemlji i inozemstvu, te se brine za redovito i usklađeno djelovanje i stabilnost državne vlasti. Predsjednik Republike Hrvatske ima važne ovlasti u području unutarnje politike, gdje između ostalog može predložiti Vladi Republike Hrvatske održavanje sjednice i razmatranje pitanja važnih za stanje države i nacije. Na primjer, razmatranje stanja u gospodarstvu. Predsjednik Republike Hrvatske surađuje u oblikovanju i vanjske politike, što između ostalog podrazumijeva donošenje odluke o postavljanju i opozivu šefova diplomatskih misija Republike Hrvatske u inozemstvu. To znači da se niti jedan veleposlanik ne može imenovati bez suglasnosti i dozvole državnog poglavara. Predsjednik Republike Hrvatske je vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske, te imenuje i razrješuje vojne zapovjednike. To je vrlo važno, jer na taj način on personalno određuje i sastav vrhovnog zapovjedništva Oružanih snaga. Isto tako, predsjednik Republike Hrvatske u skladu s Ustavom i zakonom surađuje u usmjeravanju rada sigurnosnih službi. Svako jutro na njegov sto dolaze najsvježije obavijesti do kojih dolazi ova služba. To je vrlo značajno, a tko ima važne obavijesti, taj je u velikoj prednosti. Dakle, vidljivo je koliko je važna funkcija predsjednika Republike Hrvatske. Osoba koja želi obnašati ovu funkciju treba u prvom redu biti istinski domoljub, poštena, tolerantna i odlučna osoba, te zainteresirana za sve građane Republike Hrvatske, a posebno za one socijalno najugroženije. Isto tako, funkciju predsjednika Republike Hrvatske bi trebala obavljati osoba koja ima veliko znanje i iskustvo u području unutarnje i vanjske politike, diplomacije, te obrane i nacionalne sigurnosti. Isto tako treba dodati da građani Hrvatske koji su 80% izjasnili se kao kršćani mogu očekivati i smiju očekivati da na čelu njihove države bude osoba koja dijeli njihov svjetonazor. Dragi sugrađani, sve te karakteristike posjeduje kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, koja nije imala afera u svojoj političkoj karijeri. Je istinski domoljub i odlučna osoba, što dokazuje time da je spremna u okviru ovlasti predsjednika RH uključiti se u sve društvene procese u našoj domovini s ciljem stvaranja boljih uvjeta za život svih građana Republike Hrvatske. Kolinda Grabar-Kitarović je tolerantna osoba te zagovara otvorenost za drugačije razmišljanja, svjetonazore i opredjeljenja. U to sam se osobno uvjerio jer smo zajedno radili u Ministarstvu vanjskih poslova. Njezin cilj je otvoreno i odlučno isticati istinu o svim bitnim temama za društvo te brinuti se o stanju države i nacije. Također želi vratiti nadu i zdrav ponos svim građanima Republike Hrvatske. Građanima i svima nama treba vratiti poniženo nacionalno dostojanstvo, a to je zasluga sadašnje vlasti. Kada govorimo o znanju i iskustvu Kolinde Grabar-Kitarović, a sukladno ovlastima predsjednika RH, vidimo da je dugo godina radila u području unutarnje i vanjske politike, gdje je između ostaloga bila i ministrica vanjskih poslova, uspješna ministrica, otvorila je pregovore o pridruživanju s Europskom unijom. Kolinda Grabar-Kitarović ima i zavidnu diplomatsku karijeru jer je bila hrvatska veleposlanica u Washingtonu. Važno je naglasiti i njezino veliko znanje i iskustvo u području obrane i nacionalne sigurnosti, gdje je od 2011. godine obnašala visoku dužnost pomoćnice glavnog tajnika NATO saveza za javnu diplomaciju. Ona je Hrvatica koja je postigla najvišu karijeru u tom smislu jer je ona najvažniji međunarodni vojni savez. Kolinda Grabar-Kitarović aktivno govori engleski, španjolski i portugalski, a djelomično njemački i francuski. To je također važno za međunarodne susrete, da je često puta u važnim trenucima nije potreban prevoditelj, jer državnici neke stvari moraju rješavati u 4 oka, tet a tet, bez prevoditelja. Sve te karakteristike
Te znanja i iskustvo gospođe Kolinde Grabar-Kitarović su jamstvo da će ona dostojno zastupati i predstavljati državu u zemlji i svijetu, te još više podići ugled, a što će u konačnici dovesti do prosperiteta i boljeg života svih građana naše domovine. Dragi sugrađani, molimo vas da izađete na izbore i dadete glas Kolindi Grabar-Kitarović, predsjednici svih građana Republike Hrvatske.